svinjsku mast oprati devet puta u vodi dok ne postane čisto bijela. I svaku večer prije spavanja stavljati na pamučni uložak koji se premaže po cijelom ulošku i držati do ujutro. To je više za vanjsku primjenu jer izvlači sve vezano za upale i ciste. Uz to mazanje piti Femisan A koji je baziran na prirodnim travama i koji se ima zakupiti u ljekarnama. Femisan A je za ciste na jajniku, miome, polipe na vratu maternice, te za sve benigne iscjetke. Napomena, svinjsku mast trebate oprati na sljedeći način. U jednu posudu stavite 1 kg svinjske masti i u to dodajte vode dok ne potopi površinu masti. Potom procijedite smjesu na cjediljku koja je obložena sa gazom da uhvati mast i tako još 8 puta. Drugi način je staviti mast i vodu i tako miješati mast u loncu i odlijevati vodu, te ponavljati postupak dok ne postane snježno bijele boje. Listove čuvar kuće 500 grama dobro oprati. Listovi moraju biti svježi mesnati i zeleni. Kad se operu, samljati ih na mašinu ili sjeckalicu, dobro ih usitniti i pomiješati sa jednim kilogramom meda najbolje livadni med tu smjesu dobro izmiješati i držati u teglici, u hladnjaku te jesti, tri puta na dan čajnu kašiku prije svakog obroka, u biljnoj ljekarni ili kod travara kupiti čaj od biljke koja se zove vrkuta i kuhati od toga čaj te paralelno sa tim napraviti sljedeću smjesu. 50 dekagrama listova čuvar kuće samljeti na mašinu za meso i onda procijediti kroz gazu a dobiveni sok pomiješati sa kilom meda. Tako ostaviti sedam dana na sobnoj temperaturi i onda staklenku spremiti u hladnjak i svako jutro na tašte uzeti jednu supenu kašiku. U jednu litru rakije staviti peršin, list nekih 200 grama, obavezno u tamnu bocu, ostaviti da ostoji 20 dana u mraku. Zatim procijediti i piti na tašte svako jutro. Kad popijete svu količinu, zagarantirano je čišćenje od svih ženskih problema. No ne smijete piti ako sumnjate na trudnoću, jer peršin može izazvati spontani pobačaj.